Dobrodošla, mala Willow. Došlo je vrijeme Mogu je čuti. da saznaš Što možeš čuti? ko si zapravo. Šumu. Ove godine Ti, Willow, imaš moći vještice. Vještica? Bog? otkrite magiju, Vatra, voda, zemlja, zrak. doživite magiju, 4 mlade vještice, 4 elementa, osjetite moć. samo zajedno Vrađbino, budi nam prijatelj. možete osloboditi svoje vještičje moći. Neka se naša magija sada ujedini. Djevojčica po imenu Willow. Možemo letjeti na metli, praviti pomfri, imati uvijek praznike. Samo u kinima.